Poštovane kolegice i kolege, u nastavku serijala srednjih vrijednosti pred vama su kvantili. Kvantili kao položajna vrijednost su mjera raspršenosti uređenog statističkog skupa. Zašto raspršenost? Pa zato što dijeli statistički skup na n jednakih dijelova. Osnovna vrsta kvantila koje ćemo mi obraditi su kvartili, decili i centili. U ovom videu ćemo obraditi kvartile i način kako se oni izračunavaju i kako ih izračunati u Excelu. Kvartili su položajna vrijednost, odnosno tri omjerne vrijednosti promatranog statističkog skupa Q1, Q2 i Q3 koje dijeli uređeni statistički skup na četiri jednaka dijela. Kao što vidite, Q1 ima naziv i donji kvartil i dijeli statistički skup u omjeru 1:3. Za razliku od gornjeg kvartila koji čini obrnuto kao vrijednost, dijeli promatrani statistički skup u omjeru 3:1. Q2 se nalazi točno na pola, pa ako takav je u stvari medijan, dijeli točno u omjeru skup 1:1. I ovdje sam odlučio ispomenuti mjeru raspršenosti interkvartil koja je usko vezana sa pojmovima gornjeg i donjeg kvartila jer predstavlja raspon podataka središnjih 50% podataka promatranog statističkog skupa. Donji kvartil, dakle, nije ništa drugo nego broj koji dijeli prvu četvrtinu statističkog skupa od ostatka 3/4 statističkog skupa. Isto tako, gornji kvartil je broj koji dijeli prve 3/4 statističkog skupa u odnosu na 1/4 statističkog skupa. Dakle, rekli smo da je drugi kvartil dijeli polovinu skupa, lijevo je pola članova statističkog skupa, desno je druga polovica članova statističkog skupa i drugi kvartil nije ništa drugo nego medijan. Ako u postocima izrazimo 1/4 i 3/4, dobit ćemo 25, odnosno 75%, pa možemo reći da je donji kvartil ništa drugo nego vrijednost koja 25% svih promatranih vrijednosti nekog obilježja poredanih po veličini se nalaze lijevo od naše donje kvartila, a desno je 75% članova skupa. Za gornji kvartil možemo reći obrnuto, znači 75% promatranih vrijednosti nekog obilježja poredanih po veličini nalazi se do gornjeg kvartila, a samo 25% iza njega. Dakle, rekli smo i drugi kvartil je medijan, pa u postocima bi to bilo 50% se nalaze lijevo članova od drugog kvartila, a 50% desno. Drugi kvartil, dakle, nije ništa drugo nego medijan. Pogledajmo primjer 11. U primjeru 11 pretpostavimo da imamo tipske trgovine i promatramo njihov dnevni promet na dan 31.3.2020. godine. Kao što vidite, niz je već uređen, te vrijednosti blagajni, odnosno dnevnog prometa, su ovdje nam date u nizu, dakle već je niz uređen, tako da ne moramo ga sortirati i zadatak nam je u ovom primjeru analizirati donji i gornji kvartil, te interkvartilni raspon. Kad kažem analizirati, nije dovoljno izračunati, nego ga je važno interpretirati. Postupak nisam isključivo govorio kroz formulu, nego vam želim objasniti kroz primjer, jer je on univerzalan za izračun kvartila. Dakle, primijetite da imamo 12 trgovina, dakle imamo 12 dnevnih prometa, koje želimo razvrstati na četiri jednaka dijela, dakle na kvartile. Pa znači jedinica podjele bi bio broj 3 po elementima i zaključujem da se prvi kvartil, odnosno donji kvartil, nalazi između trećeg i četvrtog elementa skupa. Znači, izračunavajući njihovu aritmetičku sredinu, dobivam prvi kvartil, on iznosi 1632 kune i 50 lipa. Uz to i obavezna interpretacija, dakle zaključujem da 25% promatranih trgovina ima ostvaren dnevni promet manji od 1632 kune i 50 lipa, dok 75% trgovina ima ostvaren dnevni promet veći od 1632 kune i 50 lipa. Ako hoću izračunati treći kvartil, onda razlika je samo u prvom pristupu, dakle nalazimo se na 3/4 članova statističkog skupa, pa evo primijetite ovdje da se tih 3/4 u stvari ovdje vidi, puta 3 puta
12 je 36, 12 članova niza, kroz 4 je 9, znači gornji kvartil se nalazi između 9. i 10. članova skupa. Dakle, možemo izračunati također aritmetičku sredinu. Rezultat izračunavanja je 2984 kune i zaključujemo sljedeće, da se 75% naših trgovina ima ostvaren dnevni promet manji od 2984, dok 25%, dakle ona jedna četvrtina gornjih vrijednosti, ima ostvaren dnevni promet veći od 2084 kune na dan 31.3.2020. godine. S obzirom da smo trebali izračunati interkvartalni raspon, dakle s obzirom da sada znamo gornji i donji kvartil, interkvartalni raspon nije ništa drugo nego njihova razlika, i zaključujemo sljedeće, da raspon raspršenosti i vrijednosti obilježja središnjih, odnosno srednjih 50% jedinica statističkog skupa iznosi 1351 kuna i 50 lipa. Što se želi dobiti interkvartalnim rasponom? U stvari želi se eliminirati ekstremne vrijednosti 25% najmanjih i 25% najjačih vrijednosti u statističkom skupu. Kako se to izračunava u Excelu? Pa jednostavno, kao i do sve dosadašnje mjere srednje vrijednosti, imamo funkciju kvartil koju ćemo pozvati. Dakle, jednostavno unosom funkcije izračunavamo raspon koji nas interesira, međutim tu nam sad fali podatak i kao što vidite Excel nam nudi dakle koji kvartil želimo izračunati, u ovom slučaju prvi, pa onda je to broj 1 i uočite da smo dobili vrijednost 1699,5. E sad, molim vas da se ne iznenadite, dakle pogledajte našu vrijednost u izračunavanju. Mi smo dobili 1632 kune i 50 lipa, dakle očito je razlika. Razlika je u tome što Excel ima drugačiju formulu za izračunavanje kvartilnih vrijednosti. To vas ne mora buniti, jer u suštini kad promatramo ovako male vrijednosti, normalno da se razlika, s obzirom na naš pristup izračunavanja kvartila i Excel pristup izračunavanja kvartila razlikuju. Ne mora vas brinuti što se ovdje događa, jer stvar postaje bespredmetna u onom slučaju kada imamo veliki niz statističkih podataka koje promatramo u određenom statističkom skupu. Kada izračunavamo drugi kvartil, dakle, isto ćemo pozvati funkciju, dakle, već ste mogli uočiti u stvari gdje je fora. Fora je da mijenjamo ovaj drugi argument funkcije. Dakle, imamo raspon, točka zarez, pozvat ću, kao što vidite, 50 je stvari percentil o kojem ćemo govoriti u sljedećem serijalu. Dakle, medijan, dakle broj 2, dobit ću središnju vrijednost koja je stvarno u redu, jer središnja vrijednost je aritmetička sredina broja 1990 i 2300, to iznosi 2145 kuna. Kada izračunavamo treći kvartil, dakle isto pozivam funkciju, dakle treba nam raspon, točka zarez, 3, dakle, kao što vidite, treći kvartil, 2973 kune, ako pogledamo, ovdje smo dobili 2984 kune, dakle, ovisi stvarno kako su statističke jedinice po svojim vrijednostima raspršene, pa ovdje smo već dosta blizu sa našom formulom i formulom iz Excela, ali u interpretaciji rezultata nećete pogriješiti ni sa jednom, ni sa drugom formulom. Interkvartil u Excelu nema posebnu formulu, nego je naprosto razlika između trećeg i prvog kvartila, pa dobivamo dakle raspon središnjih 50% vrijednosti eliminacijom prvih i zadnjih 25% ekstremnih vrijednosti. Dakle, raspon dnevne zarade naših trgovina je 1275
4 kune središnjih 50% vrijednosti koje su trgovine ostvarile. Eto, nadam se da sam razjasnio način izračunavanja kvartila u Excelu i što su kvartili. Do sljedećeg videa, srdačno vas pozdravljam.